Iako godinama žive izvan granica Lijepe naše, ljubav prema Dubrovniku i iseljenike svake godine okupi, pretežito u ljetnim mjesecima kada većina svoj godišnji odmor provodi u domovini. U organizaciji Hrvatske matice iseljenika Dubrovnik, Dubrovčani iz Njujorka, ali i šire, okupili su se u Lapadu kako bi i ove godine 14. put po redu nastavili vrijednu tradiciju. Kroz ovaj projekt su Dubrovčani iz Njujorka započeli i financijski pomagati potrebite u rodnom gradu, odnosno u rodnom kraju, davajući novčane priloge za bolesne, za potrebne, za obnovu sakralnih objekata. Tako je naravno i ove godine. Dobit ćemo 3 donacije od kluba Dubrovnik iz Njujorka, a također i jednu izvanrednu, to je od gospodina Frana Sesijaka iz Njemačke. Tradicija okupljanja i darivanja, kao i brojne druge, nastala je sasvim slučajno. Ja živim u Njujorku već 47 godina. Mi smo preuzeli od naših pomoraca. Do godine će biti 70 godina od postojanja kluba. To je najstariji klub u Sjevernoj Americi. I prije 14 godina smo slučajno sa Majom se našli i počeli da organiziramo ovo ljeti u Dubrovniku. To smo u početku nazvali piknik. Na samom početku okupljali su se iseljenici koji žive u Njujorku, a s vremenom su se pridružili i Dubrovčani iz Njemačke, Australije i brojnih drugih zemalja. To je velika stvar, kako ne. Sad vidjeli smo se, neki moji iz Njujorka žive gore u Istri, neki, tako da su danas došli, ima ih dosta i to je lijepo. Inače, ja ostanem po 2 mjeseca, stalno neko dolazi i pokušavamo da nas je što više. Nekad se ne može, evo kao što je Šimunović morao otići, predsjednik kluba. Ali pokušavamo, mi smo već znali na proslavi Svetog Vlaha ove zime da će biti 16. ove godine ovdje u Varsavi. Ovo okupljanje zapravo znači jedno zajedništvo, jedno druženje, jedno upoznavanje onih koji se ne poznaju. Pa evo, neka nam to i bude poticaj da se mi Hrvati držimo zajedno, jer smo prepoznatljivi u svijetu u svakom pogledu, ne samo Hrvati nego i Dubrovčani i nekako nas svijet i respektira po tome. Dubrovčani koji danas žive na različitim dijelovima svijeta nikad nisu zaboravili svoj kraj. Ove godine donirali su novce za potrebe liječenja 2 sugrađanki, ali i za obnovu sakralnog objekta. Susret iseljenika i ove su godine podržali grad Dubrovnik i Dubrovačko-neretvanska županija. Zamjenica gradonačelnika, to je župana, prigodnim su riječima pozdravila okupljene i čestitala im na dobročinstvu na kojem inzistiraju već dugi niz godina. I dalje u svim vašim nastojanjima i naravno...